6 sati. Jedva čekam da iskoristim ovaj cijeli dan. Istraživanja pokazuju da zaposlenici koji rade od kuće često osjećaju veću fleksibilnost i autonomiju u radu. Mnogi zaposlenici navode da im rad od kuće omogućuje bolju organizaciju vremena, a jedna od najvećih prednosti rada od kuće je izostanak svakodnevnog putovanja na posao. Produktivnost rada od kuće uvelike ovisi o vrsti posla, kao i o načinu organizacije rada. Ajme, danas ću vidjeti svoje kolege na Zoom pozivu. Jedva čekam. Neka istraživanja pokazuju da zaposlenici koji rade od kuće imaju veću kontrolu nad vlastitim radnim okruženjem. Rad od kuće nakon pandemije COVID-a postao je trajni oblik rada u mnogim organizacijama. Ja moram šefa nazvati. Tako mi nedostaju ljudi. Čekaj, samo malo. Ekstrovertirane osobe češće prijavljuju osjećaj usamljenosti tijekom rada na daljinu. Idem pitati kolegice gdje su one. Jedan od najvećih nedostataka rada od kuće je smanjena socijalna interakcija među zaposlenicima. Da bar radimo uživo. Istraživanja nakon pandemije pokazuju da mnogi zaposlenici preferiraju hibridni model rada koji kombinira fleksibilnost rada od kuće te socijalnu interakciju radom u uredu. Možeš dalje. Sutra idemo na posao uživo, da. Nemoj se javiti. Jutro! Oprostite što nisam jučer predala izvještaj, stvarno oprostite, evo idem sad odmah završiti i predavam kroz pola sata, stvarno mi je žao. I bila mi je ludnica jučer, evo sad će samo što nije. Hvala! Rad od kuće može povećati zadovoljstvo poslom kada zaposlenici imaju dovoljno autonomije i podrške. 10 do 9. Taman vrijeme. Dobar dan. Bok, kako smo danas? Dobro, hvala na pitanju, ali evo imamo jako puno posla, već kasno predlažem da odmah krenemo. Kolegica Petra nije ovdje. Ne, mislim da ona kasni, ali će se pridružiti kasnije. U redu. Odmah krećemo s poslom. Evo ja vam sastavljam tu listu stvari koje trebamo napraviti. Ja sam vas htjela pitati kako vam je prošao dan. Čekaj, samo malo. Istraživanja naglašavaju da izolacija može negativno utjecati na mentalno zdravlje zaposlenika. Virtualni sastanci ne mogu u potpunosti zamijeniti komunikaciju uživo. Neki zaposlenici tijekom rada od kuće osjećaju veliku usamljenost i smanjenu povezanost sa kolegama. Kod mlađih zaposlenika rad od kuće može otežati razvoj profesionalnih odnosa kao i razvoj karijere. To je sve. U redu, predlažem prvo da krenemo sa prodajom. Šta kažete za to? Pa dobro, mislim da je to u redu ideja. Koliko je sad? Ja već kasnim. Kad se kolegica Petra pridruži, onda bismo najbolje trebali sve nekako zajednički odrediti i prodiskutirati. 20 minutes later. Dobar dan, oprostite što kasnim, bila ludnica jutros. A baš mi je drago što te vidim. U redu, kolegica Petra, možemo samo da nastaviti dalje s poslom, uključimo li smo stali. Može, hvala. Dugotrajan rad od kuće može povećati rizik od mentalnog umora kao i emocionalne iscrpljenosti. Burnout se tijekom rada od kuće često povezuje s manjkom odmora i stalnim online obavezama. Zaposlenici koji rade od kuće često prijavljuju osjećaj stalne dostupnosti, a stručnjaci upozoravaju da uspješan rad od kuće zahtijeva jasne granice između posla i privatnog života. Neka istraživanja provedena nakon pandemije pokazuju da zaposlenici tijekom rada od kuće često rade puno duže nego u tradicionalnom uredskom okruženju i to zbog stalne dostupnosti i teškoća u odvajanju posla od privatnog života. Povjerenje među članovima tima puno je teže razviti tijekom rada na daljinu. I za kraj, rad od kuće može imati pozitivne i negativne posljedice, ali sve ovisi o individualnim potrebama zaposlenika.